Tijekom 45 godina postojanja i upravljanja naftovodnim sustavom, JANAF se razvijao i postao značajna hrvatska energetska tvrtka, strateški važna za opskrbu rafinerije i potrošača u državama jugoistočne i srednje Europe. JANAF je prepoznati kao strateški naftovod Europske unije i to kroz realizirani projekt naftovodi JANAF Adria, a istodobno je postao nezaobilazni energetski čimbenik i izvan granica Europske unije i ovog dijela Europe. Dokaz za to je nedavno primanje JANAF-a u članstvo najutjecajnijeg međunarodnog udruženja naftnih transportera. Od puštanja u rad 1979. godine do danas, naftovodom je ukupno transportirano gotovo 236 milijuna tona nafte. U 2018. ostvaren je rekordan transport u posljednjih 27 godina s količinom od 8,6 milijuna tona. Posljednjih godina JANAF je diverzificirao svoje poslovanje i na djelatnosti skladištenja nafte i naftnih derivata. U intenzivnom investicijskom ciklusu JANAF je u posljednjih 5 godina povećao skladišne kapacitete gotovo dvostruko. Danas JANAF raspolaže s oko 2 milijuna metara kubnih spremnika za naftu i oko 220 tisuća metara kubnih spremnika za derivate, čime se posebno terminal Omišalj ističe kao jedna od strateških lokacija za skladištenje na mediteranskom i europskom naftnom tržištu. Naftovodni sustav JANAF-a izgrađen je 1979. godine kao moderan, pouzdan, siguran i učinkovit sustav i od tada transportira naftu za potrebe rafinerija u Hrvatskoj, Sloveniji, Bosni i Hercegovini, Srbiji, Mađarskoj, Slovačkoj i Češkoj. Ulazna točka europskih naftnih koridora jug-sjever i jug-istok nalazi se upravo na otoku Krku, gdje se smjestio terminal Omišalj. Namijenjen prihvatu, skladištenju i otpremi nafte i naftnih derivata, JANAF-ov terminal u Omišlju raspolaže najsuvremenijim sustavima i opremom za učinkovito vođenje operacija uz posebnu pažnju posvećenu zaštiti okoliša, ljudi i opreme. Zahvaljujući idealnim karakteristikama luke i blagoj klimi, moguć je prihvat čak i najvećih svjetskih tankera tijekom cijele godine, a suvremena naftovodno-skladišna infrastruktura omogućava siguran i pouzdan transport i skladištenje. Do danas je u Omišlju prihvaćeno više od 3050 tankera bez ijednog akcidenta, što dovoljno govori o opremljenosti i sigurnosti terminala. Na ulazu u Omišaljski zaljev postavljena je potpuno nevidljiva zračna zavjesa kao efikasna mjera zaštite mora i okoliša. Od terminala Omišalj nafta se transportira podmorskim naftovodom do INA rafinerije nafte Rijeka. Zbog povećanja sigurnosti transporta, kao i zaštite okoliša, JANAF je izmjestio postojeći cjevovod iz Lukova Krčkog mosta, izgradivši podmorski naftovod između otoka Krka i Kopna. Za većinu rafinerija nafta se iz Omišlja transportira naftovodom do terminala Sisak, koji je čvorište naftnih koridora jugoistočne i srednje Europe. U Sisku se naftovod dijeli na tri kraka. Jedan vodi prema INA rafineriji nafte Sisak, zatim istočni krak prema rafinerijama u BiH i Srbiji, te sjeverni krak prema rafinerijama u Mađarskoj, Slovačkoj i Češkoj. Na trasi JANAF-a iz pravca Siska prema sjeveru smjestio se terminal Virje, od kojeg se nafta transportira dalje u pravcu Mađarske, a zbog reverzibilnosti dionice Sisak-Virje-Gola moguć je transport nafte iz pravca Omišlja i iz pravca naftovoda Družba. Time se korisnicima pruža mogućnost izbora pravca i mnogobrojnih izvora opskrbe.
Terminal Slavonski Brod ključna je točka istočnog kraka naftovoda JANAF. Od ovog terminala nafta se transportira do granice sa Srbijom, odnosno prema rafinerijama u Pančevu i Novom Sadu, te do rafinerije nafte Brod u Bosni i Hercegovini. Terminal naftnih derivata Žitnjak u Zagrebu jedan je od regionalnih centara za skladištenje derivata nafte, proširen i moderniziran. Terminal Žitnjak ima ukupni kapacitet od 142.000 metara kubnih, od čega 100.000 metara kubnih za skladištenje obveznih zaliha, a blizina cestovne i željezničke infrastrukture pruža mogućnost za daljnji razvoj terminala. Položaj terminala Žitnjak u blizini velikog broja potrošača pruža sigurnu i brzu opskrbu naftnim derivatima. JANAF je tvrtka u većinskom vlasništvu države, a dio dionica drže i energetske kompanije INA i HEP, te mali dioničari. Tvrtka uspješno posluje i razvija se investirajući u nove kapacitete, modernizaciju naftovodnog sustava, zaštitu i sigurnost, te energetsku učinkovitost. Provedbom strategije diverzifikacije poslovanja, skladištenje nafte i derivata nafte, postalo je značajna djelatnost JANAF-a s udjelom od 40% u poslovnim prihodima. Gotovo 70% prihoda iz temeljne djelatnosti JANAF je ostvario u poslovanju s inozemnim kupcima, te time i nadalje potvrđuje svoju izvoznu orijentiranost i otvorenost prema inozemnim tržištima. JANAF nastavlja razvoj doprinoseći i dalje hrvatskom gospodarstvu, pri tome se posebno oslanja na obrazovane, stručne i motivirane zaposlenike. Kontinuirano se ulaže u edukaciju zaposlenika te u provođenje aktivnosti koje pridonose ravnoteži između privatnog i poslovnog života. U cilju povećanja sigurnosti rada, smanjenja rizika i zaštite okoliša, provode se stalne kontrole sustava, modernizacije i dogradnje. JANAF u svom poslovanju provodi načela društveno odgovornog poslovanja, te nastoji biti dobar susjed i pravi partner u projektima lokalnih zajednica kroz koje prolazi naftovod. Potpora lokalnoj, ali i široj društvenoj zajednici važan je temelj za dobre poslovne rezultate i razvoj kompanije. Posljednjih godina JANAF organizira međunarodne energetsko-naftne konferencije, a u cilju daljnjeg razvoja i unapređenja poslovne suradnje, kao i realizacije projekata u suradnji s domaćim i inozemnim partnerima. Konferencija okuplja istaknute domaće i inozemne energetske i naftne tvrtke te vodeće energetsko-naftne stručnjake, te je postalo mjesto razmjene mišljenja i iskustva u energetici s naglaskom na naftnu industriju. JANAF. Energija povezuje.